Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Na početku još jednog izdanja emisije Vukovarska kronika. U ovom izdanju emisije donosimo puno dobrih vijesti za Vukovarce, stoga vas pozivamo da ostanete s nama do kraja emisije. U Vukovaru je otvorena obnovljena zgrada poslovno-inovacijskog centra. To je najveći jedinstveni poslovni prostor na području grada Vukovara koji je otvoren za sve gospodarstvenike, posebice za zelene i proizvodne grane. Na otvaranju BICA Vukovar, ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Tomislav Tolušić potvrdio je kako je Vukovar jedan od gradova u Hrvatskoj koji povlači trenutno najviše novca za EU projekte. Između ostalog dokazuje to i činjenica kako će uskoro 50 milijuna kuna biti uloženo u Vukovarsku bolnicu, a nešto manje će biti uloženo u izgradnju novog studentskog doma u gradu Vukovaru. Sa 11 hala ovaj je kompleks spreman integrirati najrazličitije tvrtke pod istim krovom. Kompleks hala jedinstven je na ovom području i već privlači pozornost ulagača, a to i je bio cilj grada Vukovara kad je nominirao i na EU fondovima dobio 84% sredstava za gradnju centra. Iznos projekta u nešto više od 40 milijuna u cijelosti, projekt s kojim grad Vukovar dobiva jako puno, dobiva 8000 kvadrata proizvodnih hala za naravno prvenstveno proizvodne djelatnosti koje će biti u njima i moram se prije svega zahvaliti na kvalitetnom radu svojim suradnicima iz grada Vukovara i na izuzetno dobroj suradnji sa ministarstvima od Ministarstva regionalnog razvoja, Ministarstva poduzetništva i obrta, SAFU-a, Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara, to su prilike i Vukovarskoj razvojnoj agenciji, to su prilike subjekti koji su doprinijeli tome da danas imamo na ovom prostoru koji je do prije 2 godine bio zapušten, da imamo ovako sređene prostore. Prva useljenja investitora ovise o brzini prijava i potrebnim uvjetima navedenima natječajem, kao što su određene i djelatnosti koje su poželjne u ovom kompleksu od 11 hala. Prvi je uvjet proizvođačke djelatnosti, proizvodnja, i drugi uvjet da se radi o ekološko prihvatljivim djelatnostima. Tako da na tome ćemo inzistirati, naravno, prije svega proizvodna mjesta, naravno da imaju prioritet i ne samo nijedna druga tvrtka neće moći. Znači ima već raznih upita da bi tu i nekakva skladišta i ne znam što sve ne, edukacijski prostori i tako dalje, ali to ne dolazi u obzir. Sama svrha i smisao projekta je da se otvore radna mjesta do kojih najviše držimo, to je proizvodnja, znači primarna djelatnost, a to, kako sam vam i govorio i ranije, od nje sve kreće. Poslije dolazi naravno i turizam i ugostiteljstvo i sve druge djelatnosti. Ovo je ono na što smo gađali, na čem smo zasnivali svoju strategiju pristupa razvoja grada Vukovara kao industrijskog središta i ovo je jedan bitan iskorak u tome smjeru. Maksimalan broj uposlenih koji se očekuje je 200-tinjak osoba, a raznim olakšicama potiče se dolazak investitora. Realna, znači tržišna puna cijena je 12 kuna po kvadratu, naravno da je prvih pola godine, znači da je po 0 kuna, pa po 3 kune, pa po 6, pa po 9 i onda u konačnici dolazimo na cijenu 12 kuna koja je realno procijenjena tržišna vrijednost. Uređenje i opremanje ove zgrade koja se nalazi nadomak drugih objekata BICA, čime se zaokružuje koncept za potporu inovativnom i tehnološki orijentiranom poduzetništvu, kako se projekt i zove, prvi je od niza novih projekata koji će u Vukovar stići po europskoj liniji. Evo, ja bih napomenuo da će do kraja godine otprilike doći vjerojatno i odluka za modernizaciju i opremanje bolnice u Vukovaru, 50 milijuna kuna, ali jedan od najvećih projekata općenito na razini Hrvatske, a to je daljnja, ajmo reći, obnova i razvoj grada Vukovara sa 24 milijuna eura EU sredstava koje će dobiti grad Vukovar. Studentski dom 20 milijuna kuna, to je također pri odobrenju. Vukovar je istaknut kao uzoran po pitanju apliciranja na europske fondove preko kojih se bori za svoju budućnost i razvoj u boljem smjeru. Održana je još jedna sjednica Vukovarskog gradskog vijeća. Vijećnici su između ostalog usvojili izvješća o poslovanju gradskih tvrtki. Najviše pozornosti privuklo je izvješće o poslovanju Vukovarskog tehnostana. Tvrtka je ovo koja je godinama bila u problemu, zbog čega su Vukovarci bili čak i na korak do isključivanja grijanja, naravno usred zime. No sada tehnostan ima potpuno drugačiju priču i to onu pozitivnog predznaka. Tehnostan posluje sa dobitkom, a zbog silnih ulaganja u komunalnu infrastrukturu i energetsku obnovu zgrada,
Računi za grijanje smanjeni su i do 50%. Ovi smanjeni računi čak su u procesu usvajanja za 87% stanova u gradu Vukovaru. Hladni radijatori, a visoki računi. Tako je do sada izgledala sezona grijanja u Vukovaru. Nove sezone će biti potpuno drukčija priča. Sa datumom 1. siječnja 2016. je već smanjena cijena za neke kotlovnice, a 1.4. HERA donosi smanjenje od 24% za velike najveće dvije toplane u Vukovaru, tako da već 87% stanova u Vukovaru ima smanjenu toplinsku energiju od 20 do 24%. U tijeku je spajanje jedne kotlovnice na toplanu, gdje ćemo sa 54 lipe ići na 31 lipu, znači još 42%. Niže račune ima će i stanari u Županijskoj ulici koji su prijašnji godina zbog previsokih računa čak i skidali radijatore sa zidova. Uskoro se dovršavaju radovi na poboljšanju sustava grijanja u tim zgradama. To će se odraziti na potrošnju same zgrade. I sam uvjet da bi se dobila sredstva od fonda je smanjenje emisije CO2, odnosno smanjenje energije koja je potrebna za zagrijavanje prostora. Tako da to neće imati utjecaja na cijenu, ali će imati utjecaja na račune ljudi koji žive u toj zgradi. Obzirom na sve niže temperature, sezona grijanja uskoro bi mogla započeti. Opći uvjeti tvrde da mi moramo biti spremni iza 15.9. Predstavnik suvlasnika koji podnese zahtjev već sutra može dobiti grijanje u svojoj zgradi. Procjena je nekakva 3 dana kada je prosječna temperatura ispod 15 stupnjeva, da se onda su stvoreni uvjeti klimatološki, da se i pokrene sustav grijanja, tako da eto još barem na 10 dana, ja vjerujem, neće biti potrebe za time. Poslovanje Tehnostana sada je mnogo bolje nego prijašnjih godina, potvrđeno je i na sjednici Vukovarskog gradskog vijeća. 2015. godinu bi ocijenio poslovnu izvrsnu, vrlo uspješnu. Ostvarili smo neto dobit u iznosu od 1.233.000 kuna. Nešto su se povećali prihodi koji su sada iznosili preko 17 miliona kuna. I generalno mogu reći, obzirom da smo uspjeli riješiti sva dugovanja prema našim dobavljačima i praktički od veljače ove godine nemamo nikakvih dugovanja prema dobavljačima. Vijećnici iz redova SDP-a na aktualnom su satu gradskog vijeća pokrenuli inicijativu da se osobama s multiplom sklerozom osigura besplatni gradski prijevoz. Možemo podržati ovu inicijativu, ne radi se znači o nekom većem financijskom znači izdatku. Moram samo vidjeti sukladno znači donesenom proračunu sljedeću godinu da li postoji neka sakva s kojoj bi mogli to riješiti, ali evo da pače, evo, mogu se gospoda službeno javiti ispred udruge, zatražiti to pisanim dopisom pa ćemo sjesti i dogovoriti. Vijećnike zanimaju tijek radova na vrtiću na Mitnici, obzirom na već dobro poznati hrvatski scenarij, propast izvođača usred posla. Došlo je do problema sa samim znači, izvođačem radova na terenu. Investitor ne podliježe znači, zakonu o javnoj nabavi, on je išao u susret jednoj, ajmo reći, lokalnoj tvrtci građevinskoj koja je zakazala u tim radovima i bilo je i problema da je na kraju morala i policija intervenirati da bi napustili gradilište i tako dalje. Koliko smo upoznati, oni su u međuvremenu našli znači novog izvođača radova koji sad nažalost mora taj postupak cijeli proći biti uveden u posao, sve dozvole moraju biti znači od strane inspekcija znači ishodovane, tako da radovi će ubrzo krenuti, ali vjerojatno će taj rok biti nešto probijen. Sve do završetka ove vrtiće i dalje raditi u otežanim uvjetima, obzirom se radi o vrtiću s najvećim brojem djece u Vukovaru. Da su obrtnici u Hrvatskoj u velikim problemima nije uopće novost, no onima na području Vukovara nastoji se izaći u susret sa raznim potporama koje iz gradske uprave dosežu i čak 6 milijuna kuna. Između ostalog u tijeku je i obnova obrtničke ulice u samom vukovarskom gradskom središtu, a obrtnicima ide i na ruku proces brendiranja pa će se uz izvorno hrvatsko moći steći i titula vrhunsko vukovarsko. Biti obrtnik nije jednostavno, pogotovo ako se taj posao radi na samom istoku Hrvatske. Potvrdili su to i sudionici sastanka održanog u Vukovaru, gdje su domaći obrtnici, ali i njihovi kolege iz drugih dijelova države, pretresli goruće probleme s kojima se suočavaju. Trend otvaranja obrta je u stalnom padu. Mi smo sa nekih 900 obrta početkom 2008. spali na sad 566 obrta tokom 2016. imamo 50 zatvorenih obrta, tokom ove godine otvorenih samo 30. I mislimo da bi ove potpore što grad daje još morao dodatno osnažiti otvaranje poslovnih subjekata, odnosno obrta u gradu Vukovaru. Grad Vukovar sudjeluje u poticanju obrtništva kroz različite mjere, ali i financijsku stimulaciju koja na godišnjoj razini doseže 6 milijuna kuna. Tu je čitava lepeza obuhvaćena samim mjerama od edukacije uposlenika, od poticanja za prilikom zapošljavanja gdje grad Vukovar ovisno o kategoriji daje svaki mjesec određeni iznos kroz 12 mjeseci od nastupa na sajmovima, od
poticanja nabavke nove opreme gdje financiramo, odnosno sufinanciramo nabavku te opreme. Očekivano najuspješniji tip obrta je onaj ugostiteljski. Ugostitelji i iznajmljivači ovih prostora, znači hotelja ili hosteli i tako dalje, tu su nam zajedno trgovci su u opadanju i rastu uslužne djelatnosti. U svrhu pokretanja pozitivnih trendova u ostalim obrtničkim zanimanjima, grad je predvidio aktiviranje Ulice obrtnika, koja već i sada polako poprima vizure koje podsjećaju na neka ekonomski bolja vremena. Idemo sa tom namjerom da u taj naš centar stavimo tradicijske obrte, zanate po kojima je Vukovar nekad bio prepoznatljiv, da se stvori jedna ta topla jezgra tih starih zanata od obučara, kožara, ne znam, krojačica i tako dalje. Uostalom, zadnji prostor koji smo stavili i nedavno otvorili jeste upravo zadruga vinara, gdje smo metili svoje OPG-ovce koji se bave proizvodnjom vina. Autohtoni proizvodi grada i okolice kroz plan brendiranja pod nazivom Vrhunsko Vukovarsko predstavit će se javnosti kao novi adut koji bi mogao biti od velike pomoći lokalnom gospodarstvu. Sa dinamikom nisam zadovoljan jer smo tu prvu fazu izrealizirali i otprilike stali, što nije dobro, ali nadam se da ćemo to u dogledno vrijeme nastaviti i zapravo izgurati cijeli projekt do kraja, jer je smisao da se ti proizvodi nađu na policama, u dućanima širom Hrvatske, a i izvan granica Republike Hrvatske. Na sastanku su održani i razgovori s obrtnicima iz ostatka Hrvatske, kojima je ponuđena suradnja s lokalnim partnerima, a otvorene su i teme poput ulaganja u određene perspektivne obrtničke projekte. A dio vukovarskih obrtnika sa početka emisije svoje proizvode i ono što rade predstavio je na Vukovarskom etno sajmu, koji je ovoga puta okupio 42 izlagača u samom gradskom središtu. Prekrasnom prijepodnevu u gradu Vukovaru dodatni draž dali su izlagači tradicijskih rukotvorina i jela u sklopu 9. Vukovarskog etno sajma, koji se već tradicionalno održava krajem rujna i početkom listopada. Proizvođači raznih proizvoda, lokalnih domaćih proizvoda kao i suvenira i OPG i obrtnici s područja i grada Vukovara, ali i cijele ove slavonske regije prezentiraju svoje proizvode. To je mogućnost da se evo i mi lokalno upoznamo, ako nismo već do sada, sa nekim novim proizvodima, sa nekim poboljšanim proizvodima. Priliku za predstavljanje svojih proizvoda na Vukovarskom etno sajmu iskoristilo je 42 izlagača, a ponuda je doista šarolika, pa svatko može pronaći nešto za sebe. Sapuni su osnovna baza, im je maslinovo, palmino, kokosovo i ricinusovo ulje s dodacima šea, maslaca, kakao, maslaca, bademovog ulja, konopljinog ulja, sve zavisi od recepture. Znači, sapuni su bez parabena, emulgatora, konzervansa, vrlo su njegujući. Iz mode nikada ne izlazi tradicionalni slavonski uzorak. Pokušavamo s nekim stvarima biti malo drugačije, recimo, ne znam, jedan strukirani model, bolero, recimo, što nešto možda nije te tipično, primjerice i te torbe koje su, ajmo reći, danas dosta veliki interes za njih vlada, tako da definitivno malo testiramo i tržište da vidimo šta valja. Braća Perković na svom OPG-u u Retkovcima već godinama proizvode domaći kozji sir. Radimo sa paprikom, paprika vlasac, samo vlasac, onda radimo nešto malo mediteranski, ruzmarin stavljamo i kombinacije, mislim, ideja, samo padne ti na pamet i onda ideš, ajmo, u akciju. Iako se protekla sezona nije pokazala previše uspješnom za naše pčelare i medare, Vukovarca Franju Suropa rado je osvojeno zlato za bagremov med. Bagrem nikad nije bolje cvjeta nego ove godine, ali da je kiša ulišila i jako je dugo cvjeto bagrem. Tako da je ta glavna paša podbacila. I uljana repica isto bilo malo slabija, međutim suncokret ove godine je bio dosta dobar i ovaj šumski livadni med. Osim štandovske ponude, 9. Vukovarski etno sajam obilježit će i bogat popratni program. Poput radionica za djecu, imat ćemo, kako je bilo za vrijeme VFF-a, radionica sa slamom jako dobro posjećena i prihvaćena. Radit će se opet ponovno radionica za djecu sa slamom, kreativna radionica sa udrugom Proanima Kreativka i slično. Pa mi smo mali grad, pitom grad, gdje ne možemo ići na ne znam, razinu Zagrebačkog velesajma, naravno da to nije u skladu sa realnošću i
već sama činjenica da imamo ovakvu manifestaciju daje nekakvu toplinu i šarm gradu Vukovaru, a ako se uz to još netko uspije koristiti, zaraditi nešto novaca, time je naše zadovoljstvo veće. 9. Vukovarski etno sajam u Radničkom domu u središtu grada možete posjetiti sve do nedjelje 2. listopada. I u Hrvatskoj su obilježeni Dani baštine, manifestacija koja se u Europi obilježava od 1985. U gradu Vukovaru ova manifestacija obilježena je na poseban način pričom o obnovi dvorca Eltz u kojem je smješten Gradski muzej Vukovar. No između ostalog pričalo se i o odnosu zajednice i Gradskog muzeja Vukovar, jer su Gradski muzej Vukovar i zajednica u samom gradu iznimno povezane, što dokazuju i brojne manifestacije koje se održavaju tijekom cijele godine. Još od 1985. obilježavaju se Dani europske baštine, a glavni je cilj putem kulturno-povijesnih vrijednosti kao zajedničko kulturnog nasljeđa europskog kontinenta širiti znanje i svijest kako o vlastitom kulturnom nasljeđu, tako i o vrijednostima drugih kultura, mogućim interakcijama, međusobnoj toleranciji i poštovanju. Tijekom 9. mjeseca i 10. mjeseca u Hrvatskoj se od 1995. godine obilježavaju Dani europske baštine. Ideja obilježavanja Dana europske baštine stvorena je 1985. godine na sastanku ministara u Grenadi u Španjolskoj. Svake godine su određene teme obilježavanja Dana europske baštine. Ove godine je tema zajednica kao nositelj obnove kulturne baštine. Diljem cijele zemlje organizirane su izložbe, radionice, predavanja, prezentacije i drugi sadržaji koji su posvećeni promidžbi i obnovi kulturne baštine te važnosti uključenja zajednice kao jednog od ključnih partnera u očuvanju baštine. U vezi s tim smo uspjeli lijepo povezati obnovu kulturne baštine u gradu Vukovaru, odnosno dvorca Eltz, koji je snažan nositelj upravo uključivanja zajednice u obnovu kulturne baštine, odnosno u razvijanje svijesti. Dani europske baštine u Vukovaru su osmišljeni kroz 3 predavanja na temu Zajednica u funkciji baštine. Jedna je bila na temu obnove mramorne dvorane, gdje nam je restauratorica Ana Pavešković ilustrirala na koji način se obnovile su svečane dvorane, gdje najbolje možete vidjeti na fotografijama tijekom ratnih razaranja, odnosno nakon ratnih razaranja i sadašnje stanje. Drugo predavanje bilo je vezano uz obnovu dvorca Eltz registriranog kulturnog dobra potpuno uništenog u Domovinskom ratu. Druga tema je bila metamorfoza dvorca Eltz, gdje je gospodin Toni Roca imao predavanje od prve faze, odnosno od 1750. godine, kad je dvorac Eltz bio prizemna, odnosno jednokatna kurija. Tu se više govorilo o različitim funkcijama i naravno o dograđivanjima tijekom vremena do današnjih dana. Dvorac Eltz danas je vrhunski opremljen muzej, a ovo kulturno dobro u kojem djeluje Gradski muzej Vukovar danas je glavni nositelj kulturnih aktivnosti grada Vukovara te simbol stradanja i obnove, ne samo materijalne, nego i duhovne. Imali smo predavanje o pedagoškom radu u muzeju koji je također glavni nositelj uključivanja zajednice, u ovom slučaju su to djeca predškolske i školske dobi, na jedan interesantan, edukativan način kroz razne igraonice i radionice. Djeca se vežu i dobivaju naviku dolaska u muzej. Zajednice su vrlo bitne, to su razne udruge koje kroz svoj rad obnavljaju kulturna dobra koja možda nemaju status nacionalnog dobra, ali su vrlo bitna za lokalnu zajednicu i te zadruge, odnosno udruge građana, su vrlo bitne u prezentaciji kulturnih dobara. Koliko se zadovoljni s svime teme obnove zajednice ovdje u Vukovaru? Ovdje je izuzetno dobra suradnja zajednica koje su uključene u sve manifestacije koje su se događale još od dolaska. Prva manifestacija bila je 27. svibnja 1998. godine, kada je zapravo tim datumom počinje obilježavanje povratka
Gradskog muzeja Vukovar i od onda pa sve do današnjeg dana svake godine na taj datum se obilježavaju, odnosno održavaju manifestacije pod nazivom Nebo nad Vukovarom. Inače da je u Vukovaru odrađen vrhunski posao potvrđeno i ove godine kada je Gradski muzej Vukovar dobio nagradu Europski muzej godine Sileto 2016. koju dodjeljuje Europski muzejski forum muzejima koji posebnu pažnju posvećuju uključivanju lokalne zajednice u svoj rad. Ovu nagradu muzej dobio između 49 muzeja iz 24 europske zemlje koliko ih je bilo u konkurenciji. Da je Vukovar grad znanstvenika najbolje dokazuju uspjesi mladih vukovarskih gimnazijalaca i polaznika ostalih srednjih škola koji na državnim natjecanjima polučuju izvrsne rezultate. Dokazuje to između ostalog i činjenica da je Vukovar grad Nobelovca Lavoslava Ružičke, a upravo Ružičkini dani manifestacija su koja je ovoga puta okupila mlade znanstvenike iz cijele Hrvatske. Hrvatski Nobelovac Lavoslav Ružička svoja najveća otkrića postigao izvan Hrvatske, a nažalost ovo je scenarij koji se ponavlja u sve većem broju slučajeva mladih hrvatskih znanstvenika. Upravo iz tog razloga tema 16. Ružičkinih dana u Vukovaru je danas znanost, sutra industrija. Naglasak nam je uvijek na inovativnosti, originalnosti u znanstvenim i razvojnim istraživanjima, napretku struke i primjeni rezultata u gospodarstvu. Ove godine organizirali smo pozvana predavanja direktora istraživanja i razvoja naših glavnih kemijskih i prehrambenih tvrtki. Osim povezivanja znanosti s gospodarstvom, jedan od imperativa je povećanje interesa kod većeg broja mladih za bavljanje znanošću. Imali smo jedan period, to su bile one ratne godine, poslije ratne godine, kada je u stvari kemijska industrija na neki način nestala i interes se za tu vrstu studija smanjio. Međutim, u zadnje vrijeme zaista osjećamo, u stvari, na jedan put je došlo do nekakvog preokreta, došlo je do razvoja ovih manjih i srednjih poduzeća i studenti su počeli ponovno iskazivati interes. Ono što me posebno raduje je da sad trenutno na Splitskom fakultetu, Kemijsko-tehnološkom fakultetu, dolazi strahovito puno mladih studenata iz svih krajeva Hrvatske, što prije nismo imali, na primjer, slučaj. Tako imamo studenta od Vukovara, Siska, Istre i tako. I to je ono što u stvari veseli. U svakom slučaju, ovih zadnjih godina puni smo već u prvom upisnom krugu, što je jedan lijep indikator. Evo sad me profesor Jukić rekao da zapravo se radi o kadrovima koji su lako zapošljivi. Dakle, mnogo će se lakše neko zaposliti kod završi vaš fakultet nego pravni ili ekonomski. Kako onda povećati kod mladih već u srednjoj školi interes za znanošću i za upisivanjem, recimo, fakulteta poput vašeg? Činjenica da mi radimo neprestanu promidžbu, u biti, počevši od otvorenih dana fakulteta, odlazimo direktno u srednje škole, u stvari ukazujemo na ono što bi studenti upisom na taj fakultet dobili. Postoji tu i Festival znanosti, jedna predivna organizacija gdje se u stvari mladi srednjoškolci upoznavaju, u stvari dolaze u kontakt sa znanošću na jedan lijep i popularan, nenametljiv način i na taj način također nastojimo pobuditi interes. Međutim, ono što je najbitnije, to je u stvari što se tiče ovih struka kao što je moja, a to je u stvari pokretanje proizvodnje. U biti čim mladi vide da proizvodnja ide da onda će i oni pokazati veći interes. Nažalost, moram reći, u dalmatinskim krajevima, odnosno više smo nekako orijentirani turizmu i neka turizma lijepo da turisti dolaze, ali bez proizvodnje nema napretka društva. Potencijali su veliki, što dokazuju i peti susreti mladih kemičara održani uoči Ružičkinih dana. Gdje smo imali 10 predavanja iz 5 gimnazija, iz Vukovara, naravno, Osijeka, Zagreba, Karlovca i Žepča u Bosni i Hercegovini. To su naglasci. Pobjednici su škole iz Žepča, Osijeka i Karlovca. Imali su svi izvanredna predavanja i možemo reći da su to u stvari samo male nijanse koje odlučuju nekoliko bodova koje donesu prevagu. U stvari taj redoslijed nije toliko niti važan. Najvažnije je da su sva predavanja bila izvrsna, da svi koji su prisustvovali su oduševljeni i drago im je da se rade istraživanja već i na razini srednjih škola i gimnazija, jer to je potencijal koji bi trebao doći na tehničke fakultete, na prirodne fakultete, pridružiti se nama koji već jesmo tamo, kolegama, doktorima u istraživanju i razvoju industriji i da svi skupa povučemo taj kotač u smjeru u kojem bi već trebali davno ići. Dobar primjer mladim znanstvenicima je upravo onaj Nobelovca Lavoslava Ružičke. Svi zainteresirani, pošto jako puno izvora i na hrvatskom jeziku, na engleskom jeziku i sve više se promiču naši Nobelovci,
iz kemije i Ružička i Prelog, ne trebamo niti njega zaboraviti, na njemu se i temelji organska kemijska industrija i farmacija, odnosno Pliva. Oni se lako s time upoznaju, jer jednostavno to je takav primjer kojega je teško zanemariti i jako je lijepi poticaj mladima za njihovu karijeru da se vidi da prepreka nema ako se radi i ima minimum mogućnosti. Zbog toga za napredak karijere mladi znanstvenici jednostavno moraju napustiti Hrvatsku. Svaki će znanstvenik reći da nije problem kada mladi znanstvenici i inženjeri odlaze, problem je što se ne vraćaju. Uvijek bi bilo poželjno da se na kratko vrijeme ode, ali se brzo i vrati u Hrvatsku i napravi sjajnu karijeru. Na tome svi moramo raditi i cilj je u principu da se naprave istraživački instituti pri gospodarstvu i pri industriji gdje će se zaposliti veliki broj ljudi. U našim tehničkim strukama zapošljavanje još uvijek ide prilično dobro, zahvaljujući naftno-petrokemijskoj industriji, farmaceutskoj industriji, prehrambenoj industriji, koja još uvijek prilično dobro posluje i na tome možemo svi biti prilično sretni. Na našem fakultetu kemijskog inženjerstva i tehnologije rade se ankete svakih nekoliko godina i u biti preko 50% završenih studenata se zaposli nakon 6 mjeseci ili nakon godinu dana. Tako da je zapošljivost još uvijek prilično dobra. Vjerojatno znate da je i Ružička napravio glavninu karijere u Švicarskoj i Njemačkoj. Tako da u stvari u Hrvatskoj su resursi znatno, znatno skromniji nego što su u Njemačkoj, Švicarskoj i razvijenim državama, ali eto, trudimo se nekako držati priključak i u principu jedan od najvećih problema jest ta znanstvena infrastruktura gdje recimo u području nanotehnologije i u nekakvih skupljih instrumentalnih analiza je prilično teško doći do brzih analiza kao što to naprave vani, ali zahvaljujući tome imamo možda malo više suradnje sa vanjskim grupama s kojima onda nadoknadimo te nedostatke. Međutim, velika otkrića danas obično zahtijevaju velike resurse, tako da to ide jedno sa drugim, ali još uvijek držimo korak u struci. Kvalitetu hrvatskih znanstvenika dokazuje i to da je njih dvoje među 325 znanstvenika kojima je Europsko istraživačko vijeće dodijelilo 485 milijuna eura za ustrojavanje vlastitih istraživačkih timova i provedbu pionirskih istraživanja. Nažalost, nijedno od tih istraživanja neće biti provedeno u Hrvatskoj. U gradu Vukovaru sve više sigurnih oaza za dječju igru i za dječji smijeh, a sada je postavljena još jedna i to zahvaljujući donaciji tvrtke Janaf. Postavljeno je igralište vrijedno 125 tisuća kuna. U davna vremena ili danas, djeci je uvijek jednako do igre, a tu svoju potrebu od danas u vukovarskom naselju Sajmište djeca mogu zadovoljiti na najmodernim igralima, kojima je zahvaljujući Janafu popunjena donedavno prazna ledina. Nero, šta ti je se ovdje na ovom igralištu sviđa? Klackalica. I šta još? Tobogan. Hoćete svaki dan dolaziti ovdje? Ne znam. A kad bi mama i tata dali, jel bi svaki dan bili ovdje? Da. Od jutra do mraka ili? Od jutra do mraka. A danas ćete šta raditi ovdje? Ja ću se igrati na klackalici, malo sam se igrala i sad ispuštala sam se i onda ću sad malo ići na ono što se podiže. Koje sprave imate? Vrtuljak, tobogan, klackalicu. Koja je tebi najomiljenija? Vrtuljak. Tobogan, klackalica. Da. Postoje puno mjesta u ovoj državi kojima je pomoć potrebna, ali ja mislim da je jedno ipak najznačajnije. To je Vukovar. Mi ćemo i naravno i drugim nekim sredinama pomagati koliko možemo, ali ono što mi mislimo i šire od ovoga naše donacije je da je Vukovar mjesto gdje se može razvijati ne samo penzioni sustav, da ljudi žive od penzija, nego da može biti mjesto razvoja, ekonomije i da će se Vukovar uskoro vratiti na mjesto gdje mu je stvarno mjesto, a to je među najrazvijenije gradove i regije u našoj državi. Ovim je Janaf pokazao svoju društvenu osjetljivost, a grad Vukovar demonstrirao dobre odnose s partnerima diljem Hrvatske. Iako su donacije s vremenom postale sve rjeđe, ovaj grad, koji ionako računa isključivo na vlastite sposobnosti, rekao je u društvu najmlađih veliko hvala. Moramo zahvaliti tvrtki Janaf koja je prepoznala potrebe grada Vukovara, koja je imala viziju
i viziju poslovanja, ali prije bi se usudio reći viziju društvenog odgovornog poslovanja i na ovaj način se uključila i pomogla život u gradu Vukovaru. Kako bi se igralištima diljem Vukovara očuvala funkcija s obzirom na doduše opadajući trend odlazaka, potrebno je i demografsko i gospodarsko oživljavanje. Grad napore ulaže, a prvi učinci su mjerljivi. Povećavamo broj radnih mjesta u gradu Vukovaru, tako da ste mogli svjedočiti statistici Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje koji govori o tome da smo u protekle dvije godine povećali tu brojku za 319 radnih mjesta u gradu Vukovaru. Dodajmo kako je igralište na sajmištu vrijedno 125.000 kuna. Značaj u dječjim očima je neprocjenjiv. Toliko u ovom izdanju emisije. Novi susret zakazujemo vam točno za 7 dana. Pozivamo vas da uz program Osječke televizije ostanete već nakon odjevne špice. Lijep vam pozdrav!